Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Hvaljen Isus i Marije, dobro večer, dragi slušatelju i poštovani gledatelju. Iznimno mi je drago da smo u još jednoj emisiji pod križem, zajedno. Da imamo priliku zajedno rasti u vjeri, po Božjoj riječi, po svemu onome što u svome hodu s Gospodinom doživljavamo upravo pod križem. Mnogo je bilo radosnih susreta koje smo zajedno imali kada smo otkrivali vrijednost te vjere u našemu životu kao odraz Božje ljubavi prema nama upravo po raspetomu Gospodinu koji nas izbavlja iz nevolja, ali i koji nas uči kako ćemo rasti u ljubavi, na koji način svoju narav, a trudio sam se to učiniti zajedno s vama, učiniti što sličnijom njemu, svoje odnose, oprost, milost, služenje, kako to učiniti božanskim. A danas, na kraju još jedne sezone, htio bih završiti s temom gdje počinje istinska degradacija, istinski, koji je istinski uzrok da to ne možemo učiniti. Kada malo dignemo pogled, danas ćemo stoga malo dignuti pogled od sebe. Gledali smo cijelo vrijeme prema sebi. Svaka moja tema bila je upravo to. Na koji način ćeš ti karakterno rasti? O tome ćemo govoriti i danas. Ali kad vidimo uzrok svega toga i na koji način opet izbrisati taj uzrok, otkloniti ga, živjeti puno zajedništvo s Bogom, vidjet ćemo na koji način ćeš i nakon ovih emisija, nakon onoga što primaš od drugih, kroz svjedočanstva, kroz riječ, kroz propovjed, moći sam, otklonivši uzroke, naći istinski put prema Bogu. Pa krenimo. Moje pitanje je danas, koji su pravi uzroci svakog oblika društvene degradacije, nasilja, krađa, nepoštenja, nepravdi, nemogućnosti komunikacije u vlastitoj obitelji, među rodbinom, prijateljima, na radnome mjestu? Vjerujem da se svaki dan, prvo pod križem, borite s tim stvarnostima. Da bih vam odgovorio na to pitanje, moram krenuti od jedne pretpostavke. A to je da smo mi kao inteligentna bića koji imamo tijelo, dušu i duh podređeni fizičkim i duhovnim zakonitostima. I upravo ta zakonitost određuje kako ćeš se ti ponašati, kako ćeš reagirati na situacije koje su teške, koje su nerazumljive, na koje nemaš odgovor. I ukoliko odbacimo taj duhovni moralni zakon, to neće odmah biti vidljivo na našemu životu, ali tokom življenja će se odraziti na tebe, na odnos prema tvojim dnevnim zadacima, prema tvome odnosu s bližnjima, tvome poslanju. Uvijek dođe na vidjelo ona riječ svetog apostola naroda, svetoga Pavla, koji je rekao u poslanici Galaćanima u 6. poglavlju: ne varajte se, Bog se ne da izrugivati, što tko sije, to će i žeti. Svatko od nas ima slobodnu volju. Što to znači? To znači da ima pravo izbora. Ja kao svećenik, Branimir, imam pravo griješiti. To zvuči čudno, ali Bog nije oduzeo nikome pravo na grijeh i to vidimo oko sebe. Zašto? Pa zato što nije oduzeo pravo da budeš slobodan. A kad si slobodan, ti možeš sagriješiti. Znamo kamo nas vodi grijeh. Uvijek u smrt. Međutim, jer nismo marionete i lutke,
Bog, uz rizik da ga odbacimo i da mu ne kažemo da, dopušta da mu kažemo ne. Predivan je Bog. Jer ako ja ne mogu Bogu reći ne, onaj autentični, pravi, okrenuti se od njega, prkositi mu, kakav je onda moj da? Kako ga onda mogu ljubiti, ako nisam slobodan, ako sam lutka? Vidite, čovjek je ono što su misli srca njegova. To ti kaže zakon ljudske prirode, jasno. Kaže ti da ono što gledaš, u to se pretvaraš. Dovoljno je da se vratimo 10-15 godina unazad. I ako se vratite, vidjet ćete jednu zastrašujuću pojavu, a to je drastičan pad moralnih vrijednosti, sve intenzivnije nasilje, nepoštivanje u našem društvu, u obiteljima, jedno fizičko, psihičko, kroz mobing, varanje, krađu, laganje. Tko je krivac za tu situaciju? Brandon Centerwold, jedan epidemiolog sa sveučilišta u Washingtonu iz SAD-a, otkrio je neke uvjerljive statističke činjenice. Naime, on je uočio da između 1945. i 1974. dakle od kraja Drugog svjetskog rata, stopa ubojstava u Sjedinjenim Američkim Državama porasla je za, što mislite koliko? 93%. Dakle, skoro 100%. Neobično, ali istinito. A u istom vremenskom razdoblju između 1945. i 1974. u Južnoafričkoj republici ista stopa ubojstava pala je za 7%. Na istoj kugli zemaljskoj, ljudi moji. Na koji način objasniti ovaj raskorak? Jedna od temeljnih razlika jest da je sve do 1975. godine u Južnoj Africi bila zabranjena televizija. I Centerwallov zaključak glasi: televizija nije samo prikaz nasilničkog ponašanja, nego i njegov uzrok. Ajmo mi danas gledati što imamo. Ako dodamo tome video igrice, internetski sadržaj, glazbu. No, neki dan sam bio u parku, vježbao i gledao male djevojčice kako pjevuše glazbu s Eurosonga. A mi znamo što se tamo događalo i kakvi kultni utjecaj, sotonski, smo imali prilike ondje vidjeti što se događalo. Pa onda svakodnevno izvještavanje medija o crnilu, svako jutro, večer s tih mobitela koje imamo u rukama. Onda nam je situacija još razumljivija, zašto toliko nasilja. Dr. Solomon Ash, poznati profesor i pedagog, učinio je jedan eksperiment temeljem kojeg je htio saznati kakav će uspjeh postići mladi ljudi ukoliko slijede svoje mišljenje, iako se okolina s tim mišljenjem ne slaže. O čemu se radilo? Ja ću vam pokazati ovdje. Žao mi je da oni koji nemaju ekran ne vide, ali objasnit ću. Ovdje je jedan papir u mojoj ruci s tri različite linije. Sa strane jedna linija koja je dugačka kao jedna od ove tri linije, a druge dvije su, jedna je kraća, jedna je duža. I on je uveo studente i rekao: gle, kad vas pitam koje dvije linije su identične, vi namjerno dajte krivi odgovor. I kad dođe taj deveti student, to je govorio o osmorici, ili 10, ne znam koliko ih bilo, uglavnom ako ih bilo 8, rekao je: kad uđe deveti student, kad vas ja pitam koja je linija od ove tri identična s ovom sa strane, vi odgovorite krivo. Mi ovdje vidimo da je C linija jednaka ovoj ovdje. A oni su odgovorili A, koja je zapravo duža. I kada je uveo tog devetog studenta, a pitao ovu osmoricu koji su krivo odgovarali, znate li koji postotak tih devetih studenata koji su uvedeni da kažu koja je linija identična, koliki je postotak odgovorio krivo? Iznenađujuće, 3/4 studenata
obuhvaćeno eksperimentom, složilo se s pogrešnim odgovorom drugih studenata, iako su spoznajno znali da je odgovor pogriješan. I onda kad ih je profesor upitao zašto ste netočno odgovorili, a znali ste da je netočno, uglavnom su odgovarali, pa nismo se htjeli razlikovati od grupe. Poznato vam je to, zar ne? Zašto nas mišljenje većine toliko obvezuje? Zašto smo toliko prilagodljivi na radnom mjestu, među rodbinom, među nekime ko čini otvoreno grijeh i ne kažemo mu to? Zašto se ljudi tako lako identificiraju s okolinom? Poštovani slušatelji i gledatelji, Branimir Budinski je zajedno s vama. Drago mi je da smo u još jednoj emisiji Pod križem, u kojoj se pitamo na kraju još jedne sezone, što to uzrokuje dekadenciju, degradaciju tvoga duhovnog karaktera koji smo se trudili toliko izgrađivati i zašto je svijet zagađen upravo tim stavovima i kako da se iz njega izdigne. Zašto i nas same toliko puta mišljenje većine toliko obvezuje da ne znamo izići iz toga, ne znamo imati svoj ja. Prilagodljivi smo, lako se identificiramo sa zlom. Pokušat ću vam sad objasniti zašto je to tako. Zanimljiva je prilagodba tvoga uha. Svi imamo uha ili uši. Prilagodba uha na što? Na intenzitet šuma. Naime, centar za sluh koji se nalazi u uhu ima jednu zanimljivu reakciju u fiziologiji koja se naziva reakcija na tišinu. Što to znači? To ti govori kolika je zapravo tvoja sposobnost prilagođavanja. Naime, razgovarao sam, ima tome već, s jednim župljaninom zaposlenim u jednoj čeličani, koji svakodnevno radi u velikoj buci iznad 100 decibela uglavnom. I tako je već radio 6 godina. Nakon 5 godina otišao je napokon na godišnji odmor, na mjesec dana da se opusti, prije nije imao prilike, i kaže, bio je Zagorec, idem ja kod jednog rođe u Zagorske brege kod Novog Marofa. I priča on meni, nakon što se vratio s tog odmora, župniče, vani ono, cvrkut ptica, povjetarac, mir, tišina, idealni uvjeti. I govori on meni dalje, kad sam se ja vratio s tog odmora, imao sam mučnine, glavobolje. Zašto? Zato što mu nije odgovarala idealna sredina. Bio je to njegov godišnji umor zbog reakcije na tišinu. Navikao se na buku. Ma ukoliko jačina zvuka padne sa 60 decibela na 30, već će izazvati kod ljudi reakciju na tišinu. Ako sad to gledamo s moralnog gledišta, onda je to ovako. Ako si se navikao na zlo, teško da ćeš se promijeniti i vratiti k dobru. Ajde pokušaj jednog narkomana koji se navikao na mračan, zadimljen podrum, uvjeriti ga kako će mu sunce i svjež zrak goditi i izvedeš ga van na sunce. Ma smetat će mu. Odgurnut će te od sebe i vratit se u podrum. Zašto? Jer se navikao. Jer u tvojim nervnim stanicama, u svakom čovjeku, na sinapsama, s vremenom se stvaraju fizički čepovi. Fizički. Koji ubrzavaju samo procese koje si mnogo puta ponovio u životu. Uzmite jednu daktilografkinju. Uzmite svoje dijete koje je na mobitelu kad on tipka poruke na WhatsAppu. Kad on tipka, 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 onda ga pitaš, ok, reci mi brzo, gdje je slovo M, I, L, U? Gdje se nalaze na tipkovnici? Reći će ti, neće znat. Neće znat odmah, treba će mu pola minute. Čak jedna profesionalna daktilografkinja koja brzo piše, neće ti odmah znati, proći će 10 sekundi barem. Zašto? Jer čine mehanički. Čvrsnule su se navike, one se formiraju, nažalost, i negativne navike. I kad se one ščvrsnu, ti prijatelju imaš ozbiljan problem.
Na jednak način čovjek se danas prilagodio na negativan utjecaj u društvu, na zlo koje se nalazi u porama našega društva. Tako da svaka pozitivna promjena, mi gledamo u tu našu državu blagoslovljenu, predivnu. Ta pozitivna promjena nije dobrodošla. Nije. Zašto? Jer nije ugodna, nije zabavna. Slične promjene uočavamo i u životinjskom svijetu. Kad ti ubaciš jednu žabu u kota vrele vode, ona će brzo iskočiti. Tren. Međutim, ako ju staviš u hladan lonac s hladnom vodom, koju potom kreneš postupno zagrijavati, ona neće primijetiti promjenu i temperatura će ju ubiti. Uginut će. Zašto? Jer su njeni receptori toliko adaptibilni da neće dati signal mozgu kako se sprema opasnost za njen život. Mi živimo otprilike u tom vremenu. Zato što su se naši receptori duhovni prilagodili, a da toga nismo niti svjesni. Ja se sjećam prošloga ljeta u Lizabonu kad sam otvorio YouTube pa vidio na onom zatvaranju svjetskog dana mladih, World Youth Day, da. I gledam, pušta se tehno glazba prije početka svete mise. Biskupi normalno hodaju, svećenik pušta tehno glazbu, mladi plešu. Žrtva našeg spasitelja počinje, a svi se rastresli. I to je normalno. To je normalno. Zašto je normalno? Zato što smo postali žabe koje se kuhaju u vodi. A mi sretni očekujemo bolje sutra dok je na vratima smrt. Ti možeš pogaziti travu koja uspravno stoji nekoliko puta, opet će izrasti. No ukoliko ju gaziš više desetaka puta, trajno ćeš ju uništiti. Tako je s tvojom savješću. Ako ju stalno zanemarujemo, ljudi koji zanemaruju svoju savjest, ništa drugo ne mogu u svome životu nego pasti na životinjsku razinu i onda iz te razine opravdavaju i ubojstva, i abortuse, i izopačene zakone. Zašto? Jer su postali sami zvijeri. To je zakon ljudske prirode koju Bog ugradi u tebe. I ponavljati taj zakon, ti si ono što su misli srca tvojega i pretvaraš se u ono što gledaš. Zato oprez. Kaže Sveti Pavo u poslanici Rimljanima, ma već u prvom poglavlju, to mu je najvažnije, zato stavlja na početak. Što kaže? A ima, da se razumijemo, ne kršćane ispred sebe, ima pogane. Ima onaj svijet u kojemu mi danas živimo. Kako predivno to izriče. Slušajte ovo. Jer premda upoznaše Boga, ne iskazaše mu kao Bogu ni slavu ni zahvalnost, nego ishlapiše u mozganjima svojim, te se pomrači bezumno srce njihovo. Stoga ih je Bog predao sramotnim strastima. Njihove žene zamijeniše naravno općenje protunaravnim, a tako su i muškarci napustili naravno općenje sa ženom i raspalili se pohotom jedni za drugima, te muškarci s muškarcima sramotno čine i sami na sebi primaju zasluženu plaću svoga zastranjivanja. I kako nisu smatrali vrijednim držati se spoznaje Boga, predade ih Bog nevaljanu umu, te čine što ne dolikuje, puni svake nepravde, pakosti, lakomosti, zloće, puni zavisti, ubojstva, svađe, prijevare, zlonamjernosti, došaptavači, klevetnici, mrzitelji Boga, drznici, oholice, preuzetnici, izmišljači zala, roditeljima neposlušni, nerazumni, nevjerni, bešćutni, nemilosrdni. Znaju za odredbu Božju, da smrt zaslužuju koji takvo što čine, a oni ne samo da to čine, nego i povlađuju onima koji to čine. Što čovjek sije, to uvijek žanje. Vidite, mi danas samo žanjemo ono što je posijano u našem društvu i što se sije već dugi niz godina kroz internet, koji je toliko dostupan već malenoj djeci. U čemu je rješenje? Je li rješenje, ako me pitaš, u tome da se svi ti mediji koji degradiraju ukinu
i da kolektivno ugasimo nekako internet, televizore, taj Netflix prepun nasilja, perverzije? Nemam pojma. Možda bi pomoglo. Ali činjenica ostaje da je društvo degradiralo. I potreban je jedan put ozdravljenja, put oporavka. Jer prorok Jeremija davno je rekao u Starome zavjetu, u 13. poglavlju svoje knjige, pitao se, može li Etiopljanin promijeniti kožu svoju ili leopard svoje krzno? I biblijski pisac tvrdi da ne može. Niti crnac postati bijelac. Pokušao je jedan u povijesti, znamo ga, Michael Jackson, i znamo kako je završilo. Niti leopard ne može promijeniti svoje krzno, svoje šare. I nastavlja pisac, a vi, zli, možete li činiti dobro? Vi navikli da činite zlo? Odgovor je ne. Svako od tri slučaja. Odgovor je ne. Možeš li ti, poštovani moj slušatelju, promijeniti svoje gene? Ne možeš. Jer da možeš, mogao bi postati crnac ili Kinez kada ti dosadi biti bijelac. Ili bi mogao postati žena ako si muškarac i to ti dosadi biti muškarac. Ili kad ti je dosta samoga sebe i zaželiš prestati biti jedan, postaneš oni ili ono. Ma to da si muškarac, to je genetski određeno. Da si žena, genetski određeno. I sad me slušajte vrlo dobro. Iz navedenih razloga koje je naveo i Sveti pisac, oni koji čine zlo nikada neće spontano početi činiti dobro. Jer čovjek spontano po svojoj paloj ljudskoj naravi uvijek naginje samo zlu. O, kako je važna ova rečenica. Kako je važna. Nužna je karakterna i duhovna regeneracija tvojega bića, tvojega srca. I kako bismo obnovili ovo društvo, crkvu, moramo doći do te mjere o kojoj govori Sveti Pavao također u prvoj poslanici Solunjanima. Kaže, uistinu naše poticanje ne proistječe iz zablude, ni nečistoće, ni prijevare, nego kako je Bog prosudio povjeriti nam evanđelje, tako ga i navješćujemo, ne kao da želimo ugoditi ljudima, nego Bogu koji prosuđuje naša srca. Ma gdje leži rješenje te degradacije čovještva? Te degradacije naravi, narušenih odnosa u obiteljima, na našim radnim mjestima. Što ti, poštovani slušatelju, gledatelju, možeš učiniti da taj ipak zao postane dobar? Hajdemo to ovako objasniti. Žao mi je da vi ne gledate koji ne gledate, ali tu ispred sebe imam jedan ventilator. Ako on radi, evo ga, na jedan ćemo ga staviti. On sada radi. Ok. Duhovni ventilator našeg odnosa s Bogom, kad si prikopčan u odnos s njime, radi ovako. Kada ti iskopčaš svoj odnos s Bogom, pa onda i čitavo društvo, ja ću sad iskopčati ventilator, dogodi se ovo. Gledaj, još se vrti. Ali sve manje. Mi se nalazimo u razdoblju kada se, i mi kažemo kada gledamo naše svete mise, naša okupljanja, kada gledamo kako država funkcionira, pa dobro, još ide, pa ide, da. Ali iskopčano iz struje, čovječe. Ali još nije stao taj ventilator. Što kad stane? Što kad stane? Odgovor je jednostavan. Rješenje svih problema, i ovo ne govorim zato što sam svećenik, nego zato što sam to mnogo puta iskusio u odnosu s Bogom, u odnosu s ljudima, u odnosu s ateistima, da jedino rješenje obraćanja, ono se zove ponovno uštekati blaženu utičnicu u struju, ponovno svoj duh prikopčati na izvor, a to je Bog. I kad ga ukopčaš,
dogodit će se upravo ovo. Wow. Bićeš obasjan, bićeš osvježen, propuhan Duhom Svetim. I nema više problema. Nema degradacije, nego rasteš. Dakle, jedina mogućnost čovječanstvu, jedina mogućnost tome duhu je povratak Bogu. Wow, predivno. Činjenica je da su se i naši preci odvojili od stvoritelja prije 6000 godina i znamo kako je završilo. Što je dovelo i do tjelesne i mentalne i duhovne degradacije. Zato mi molimo ovdje njegov intervent. Ne zabavljamo se, ne popunjavamo vrijeme ovom emisijom, nego čovječe, dajemo ti u svijest rješenje, ono predivno, blaženo, za tvoje tjelesno, duhovno, duševno zdravlje. A to je da Bog tebe nanovo stvori, jer tebi je potrebna nova narav, druga priroda, kojom ćeš hraniti svoj duh i izgladnjivati zlo u sebi. Bog je s tobom, nije te napustio, nego je s tobom, jako je zainteresiran za tebe i tvoj život, za tvoj rast. Ali ti je ostavio slobodu i nikada ti nije ukrao. Da biraš dobro, a ne zlo. Kako bi ostao povezan s Bogom. Ili ako si tu vezu izgubio, da se ponovno povežeš. A kako je to Isus učinio? Otkrivamo u današnjem evanđelju, ako ste bili na svetoj misiji ujutro ili navečer, evanđelje od dana koje ćemo navijestiti, vidjet ćemo na koji način je Isus u odnosu sa svijetom navijestio taj povratak njemu. Poštovani slušatelji, utječemo se izvoru života, onome koji obnavlja narav. I zato čujmo njegovu riječ iz današnje liturgije dana. Iz evanđelja po Marku. U ono vrijeme pošalju Isusu neke od farizeja i Herodovaca da ga uhvate u riječi. Oni dođu i kažu mu: učitelju, znamo da si istinit i ne mariš tko je tko, jer nisi pristran, nego po istini učiš putu Božijemu. Je li dopušteno dati porez caru ili nije? Da damo ili da ne damo? A on im reče, prozirući njihovo licemjerje: što me iskušavate? Donesite mi denar da vidim. Oni doniješe i reče im: čije je ovo slika i natpis? A oni će mu: carev. A Isus im reče: carevo podajte caru, a Bogu Božije. I divili su mu se. Dragi gledatelji i slušatelji, kao i ti danas pod križem i u ono vrijeme, o zdravlju su govorili najviše ljudi koji nisu bili zdravi. O slobodi najviše ljudi koji nisu bili slobodni, koji su bili pod okupacijom cara. O vjeri u Boga najviše onda kada ne vjeruju. Tako i Izrael. Očekivao etičkog, socijalnog, političkog reformatora u Isusu Kristu, ali on to nije bio. I zato ti Isus Krist na ovu temu o kojoj smo danas govorili, o degradaciji, ne daje pod okriljem ni politike, ni crkve, niti tvojih napora oko tvoje obitelji i radnog mjesta, ne. Govorite o jednoj duhovnoj slobodi, koja je i tada bila važnija od političke da bi čovjek rastao. Jer je na visokoj planini Sotona ušao Isusa da se usredotoči na političku karijeru, ali nije uspio jer politika treba služiti božanskomu, a ne božansko politici. Vidiš kako Sotona uvijek izvrće Božju riječ. Ali vidite, u Židova, još od Pompeja, koji je osvojio Rim, Izrael postaje rimski obveznik. I zato treba zbaciti to Cezarovo ropstvo. A Isusov program je nešto drukčiji. Kaže, sloboda od cara nije prva, nego duhovna sloboda od grijeha. I zato Isus na križu za tebe, pod križem, umire. Kao onda za Izraelca, za tebe Hrvata. Međutim, Isus se nalazi pred kime? Pred Herodovcima. Da jedna politička stranka, ne nekakva vjerska škola ili sekta, koji su bili najizvan
prijatelj Rima. Herodova kuća je se ulizivala Rimu. Oni su Rimljani okupirali židovsko prijestolje jer je Herod bio rimski vazal, a s druge strane su farizeji koji su bili na vrhuncu ugleda tada moći i odbijaju bilo kakvu vlast Rima i kažu ne, mi čekamo Mesiju, to su puritanci. Čekamo Mesiju koji će nas osloboditi od rimske čizme i koji će vladat svijetom. Dakle, ovo je vjersko-porezni sukob. Ali ove dvije stranke koje su u neprijateljstvu, Herodovci i farizeji, postaju prijatelji jer imaju zajedničkog neprijatelja, to je Isus. I ulaze u koaliciju. Evo i danas. Međutim, Isusu je poslan farizej, ne Herodovac, zbog tobožnjeg spora o porezu. I kaže, mi farizeji koji mrzimo porez jer je danak, a evo ovi Herodovci ga podupiru, treba li ga plaćati? Što ti kao Mesija kažeš, Isuse, da te čujemo? Isus je mogao stati na stranu farizeja, ali bi onda završio smrću jer potiče na revoluciju, protivi se caru. Oho, to nije mala stvar. Da stane na stranu pak Herodovaca, usprotivio bi se otvoreno farizejima. Onda bi zapravo pokazao da je antipatriot. Jer čekaj malo, ti daješ tom caru, tom poganinu porez. Kakav si ti Mesija, Isuse? Kime se praviš? Isus je ozbiljnoj klopci, ljudi moji. Ozbiljnoj klopci. Ali unatoč komplimentu da Isus uči po istini, Isus zaista i kaže istinu. I zanimljiva je ova stvar koju im kaže licemjeri. Zašto im kaže licemjeri? Što Isus kaže? Donesite mi denar da vidim. Što to znači? To znači da Isus nije imao denar. Oni su imali novac, zato su licemjeri. Isus im kaže, dajte da vidim taj denar kojeg vi imate, kojeg vi zloupotrebljavate, koji vama nije jasan. I ti imaš denar, dragi slušatelju, u kojem je utisnut Isusov lik koji si dobio na krštenju. Uzmi taj denar i pogledaj tko je na njemu. Jer na ovom denaru je bio carev lik, Tiberije Cezar, a na drugoj strani pisalo je Pontifex Maximus, kao veliki svećenik. Dakle, jedan čovjek na mjesto Boga. Isus nestaje ni na jednu stranu, jer nije pitanje Bog ili car, nego i Bog i car. Ali fora je u tome da je i car Boži. I car pripada Bogu. Dakle, i taj internet i mobitel i to sve što imam u današnjem društvu i taj televizor o kojemu smo spominjali smo ga u negativnom kontekstu, sve je Božje. Pitanje je kako se time koristiš. I zato daj Bogu Božje u tome što posjeduješ, a caru carevo. I zato ne bismo bili u problemu da je čovjek dao Bogu ono što njemu pripada, a svjetovnome ono što pripada svjetovnome, služeći se time za Boga, da proslavi Boga. I zato nas Bog i tebe danas na kraju, poštovani slušatelju, poziva da predaš Bogu ono što mu pripada, pripada mu sve. Da pretpostaviš Boga svemu, u slobodi, u državnosti, u politici, u ekonomiji, u zdravlju, u odgoju. Sve će biti na svojem mjestu ako je Bog utisnut u tvoje srce. Jer iz tvoga srca već danas, vjeruj mi, kreće promjena na boljitak. Da postaneš nov stvor. Evo tim riječima želim se oprostiti od tebe. Htio bih se zahvaliti za ove 3 godine služenja radosne vijesti tebi, dragi slušatelju, poštovani gledatelju. Ovo je naš zadnji susret, ovako pojedinačno, u ovoj emisiji Pod križem. Još ćemo imati sljedećega utorka svi zajedno, koji mognemo, svećenici koji su bili ove godine i ove sezone u ovoj emisiji,
ali kao pojedinačni susret je zadnji. Želim ti zahvaliti za prisutnost, za otvorenost tvoga uma i srca na Božju riječ i za sve ono što je Bog tkao polako u tvome srcu kako bi koristila za ljubav. Sada želim to u ime Svevišnjega blagosloviti i ohrabriti te da s njime, s njegovom riječi, ideš odvažno put križa koji vodi u put spasenja. Gospodin s vama je s duhom tvojim blagoslovio vas i od svakoga zla sačuvao duha, duše i tijela svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.